Kako se hodočasnici u Sinju i Aljmašu pripremaju za sutrašnji blagdan Velike Gospe. Iz Rijeke stiže potresna priča o 20-godišnjoj djevojci Marini koja se već 5 godina bori s tumorima pa je gotovo potpuno izgubila sluh i vid te teško diše. Boluje od neurofibromatoze, a jedina nada joj je liječenje u Beču za koje obitelj nema novca. Unatoč stanju u kojem se nalazi, Marina je našu Maju Brkljaču uspjela i nasmijati i ohrabriti, ali i ganuti do suza. Mama Adriana teško suspreže suze. Do prije 5 godina živjeli su običnim životom, sve dok njena Marina jednog dana iz škole nije došla s otečenim okom. Crne dijagnoze padale su jedna za drugom, kao i operacije tumora i komplikacije koje su ih pratile. Marina još ima mnogobrojne tumore koji se nalaze na tim kranijalnim živcima. Znači, na oba slušna živca, na vratnom kralježnici ima 3 tumora koja su sada, nažalost, u progresiji preko cijelog moždanog debla, na grudnom košu i to je prestrašno. Posljedice silnih operacija su da je ostala bez sluha, rapidno gubi vid, u kolicima je i diše na kanilu. Za novu borbu s tumorima je preslaba, operacije ne bi izdržala, pa je jedina nada liječenje novim pametnim lijekovima u Beču koje bi primala intravenozno. Klinika traži 80.000 eura, obitelj novac nema. Ogroman novac. Ne znam. Nadam se da ćemo se uspjeti snaći i pomoći Marini. Ona je nasmijana i puna optimizma. Sve je zanima, ali teško govori pa s ljudima komunicira preko bilježnice. Teška fajterica. Moramo učiti od nje kako se živi. Kako nevolja nikad ne dolazi sama, obitelji prijeti deložacija. Među onima su koje je prevarila austrijska štedna zadruga, ne skupili 40.000 eura za stan, morat će na ulicu. Zato su im dobri ljudi odlučili pomoći. Ona kuna jedna je velika kao učka. Kuna po kuna, pa skupit ćemo im taj naš novac. Pomoći će i nogometaši Rijeke i Hajduka na subotnjem derbiju na Rujevici. Nosit će majice podrške za ovu hrabru djevojku, Armada joj je napravila transparent, a Marina će sve gledati uživo. Hvala vam, Timo, tata vam hvala! Marina želi živjeti, a jedini način je pomoć dobrih ljudi. Svaka vaša uplata njezin je korak bliže Beču. Broj računa na koji možete uplatiti donaciju za Marinino liječenje možete vidjeti